16. listopada 1991. godine zapovjednik obrane Borova naselja, ovaj neustrašivi ratnik, ideal zapovjednika, jedan od najvećih heroja Domovinskog rata, izgubio je život dali u obrani naše domovine. Odajmo im počast minutom šutnje. Pozdravljam vas s osobitim poštovanjem. Na ovu 32. obljetnicu tragične pogibije našeg suborca i prijatelja Blage Zadre također s poštovanjem pozdravljam. Ti isti, nije ih bilo ni kad je trebalo grad predavati, a nema Boga mi ni danas malo zapovjednika. To su današnji zapovjednici. A i sad ću vam reći kakav je Blago bio zapovjednik. Je išao prvi i nije dao niko ispred njega da ide. Pazio je na svakog svog čovjeka i vjerujte svaki koji je poginuo da je Blago, ako nije suzu pustio, ali bilo mu je jako teško za svakog čovjeka kojeg smo izgubili. Nije dozvoljavao nikad braći da idu zajedno, da se ne bi nešto dogodilo. Sjećamo tih dana, sjećamo se ljudi kojih nema, puno njih i dan danas još nismo našli. Nadamo se da ćemo jednog dana i tu bar priču završiti, neke stvari promijeniti. Pa moramo se nekako potruditi, neke stvari promijeniti, bar da bude na bolje, ako ne nama, da bude našoj djeci, da ne odlaze van. Jer žalosno je, ova država je stvorena u krvlji. Hrvatski ratni vojni invalidi, cijenjeni izaslaniče predsjednika Republike, izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, vojnika Blage Zadre. Okolnosti u vrijeme stradavanja generala Zadre i drugih hrvatskih branitelja koji su na današnji dan život položili na oltar domovine su okolnosti najteže u našoj novijoj povijesti.